posto u gradskom vijeću. Ćemo biti dalje, znači tako je 12 godina. Tako će biti sada otprilike. Sad više nije, ne govorim ja po broju vijećnika, nego postupku. Sada je 31 vijećnik umjesto 35. Čini mi se da će onaj... Slična situacija biti sada kao što je bila i prije, samo sa različitim imenima. Još ne znamo čije su, kakve liste i ostalo. Kako komentirate da piste natpise i ankete koje puljku daju da je blizu drugog kruga? Je li mislite da su takve ankete vjerodostojne? Ja mislim da će Puljak doživjeti takav neuspjeh da on je bio treći u anketama koje je radila N1 televizija i on je bio treći. Znači, radija Ipsos Plus anketu, radija je promocija Plus anketu, svi anketama ja vodim, to su oni nešto naštimali da smo ja i Vice tu 0,1%. Ali u anketama svim ja vodim, Puljak je tu bio treći, ali Puljak sa svojim odabirom je sebi nanio štetu i mislim da će on biti peti. Znači, čak neće biti treći nego peti.